Svjetsko prvenstvo, bitka naroda, full kontakt borbe u oklopima, u Trogiru od 12. do 15. lipnja. Jedinstveni svjetski spektakl za sve, kultura i sport, oklopi i adrenalin, hrabrost i snaga. Više od 30 reprezentacija iz cijelog svijeta u borbi za titulu najboljeg tima. Podrži svoju reprezentaciju od 12. do 15. lipnja u Trogiru, Pula, Camerlengo, www.botn.info.